A 3 godine nakon što je vaše simpatije osvojio u šovu Hrvatska traži zvijezdu, Bojan Jambrošić našao se u problemu. Zbog dijete kojem je u kratkom roku istopio čak 20 kg, prošlog je tjedna završio u bolnici, a sad pod liječničkim nadzorom pametnije kreće u nove pobjede. Priča Nive s polovine Baron. Budi me provukli brisak u noći. Bojan Jambrošić nekad i sad. U samo 2 mjeseca 26-godišnji pjevač se doslovno prepolovio. Nakon što je drastično smanjio obroke, zdravstveno stanje mu se pogoršalo, te je završio na liječenju u KBC Zagreb. Sad se osjećam savršeno. Iz početka je ovoga bilo, ajmo reći da sam jeo više bilančevine i tako sam pročitao da može se tako smršaviti, tako je krenulo. Ali kasnije kako sam ja vidio da ide to sve dolje kilaž, onda sam i nekako niti imao potrebu za jesti. I u koliko si dana izgubio, koliko kila? Pa sad evo mogu reći nekako okvirno u 2 mjeseca, pa jesam i više od 20, skoro 22 kile. Nakon što je proveo 10 dana u bolnici, shvatio je Bojan da nema do mamine kuhinje, pa će ovih dana pučakovca na oporavak. Do tada se mora pridržavati strogih uputa liječnika. Zanimljivo, sad sam na dijeti, ali na dijeti moram jesti puno voća, povrća i tako tih više ugljikohidrata zdravih. Osim što nije ništa je, organizam je iscrpio i svakodnevnim treningom. Vozio sam se po cijelom Zagrebu biciklom, nisam više vozio auto. Sjećam se da su ljudi ovako pirali prstom, ja vidi ga na biciklu. Trud se isplatio, no Bojan se ipak poveo za trendovima. Nije poput nekih njegovih kolega svoju debljinu pretvorio u prednost. Definitivno Žak je najveći po meni pjevač ovdje u Hrvatskoj što se tiče glasa, ali mislim da dosta i pjevača mi je čak i reklo da je uvijek za neki, ajmo reći, uspjeh treba i izgled. Budi me provukli brisak u noći. Tijekom boravka u bolnici čakovečki je pjevač medicinsko osoblje zabavljao pjesmom. Upravo je to vrijeme iskoristio da se čuje s Antom Pejsetićem, te su nakon njegova boravka u bolnici odlučili završiti Bojanov novi album. Pjesma Neka to bude meni ima posebnu priču. Tekst od jednog dečka koji je nažalost naglo preminuo i njegov tata sakupljao njegove tekstove i pjesma je jako osjećajna. A najljepše osjećaje Bojan će preživjeti iduće godine krajem ožujka. Da, postat ću uvijek, jako se veselim tome. Mislim, sestra će me sad možda ubiti tako na televiziji, to tako javno, ali jako sam sretan zbog toga. A dok se ne prolomi dječji plač u kući njegove sestre i šogora, ujak Bojan novac od gaža već stavlja na stranu. Čeka ga naime veliki šoping za nečakinju ili nečaka.